Također, isto tako nedavno usklađivanje mirovina prošle godine koje je iznosilo 1,41%, a troškovi su bili daleko veći, ono je po izračunima našim u Hrvatskoj stranci umirovljenika trebalo iznositi najmanje 3%, bilo je 1,41%, ali i takvo usklađivanje mnogim umirovljenicima ne da je pomoglo, već je naštetilo. O čemu se radi? Radi se o tome da su mnogi umirovljenici dobili usklađivanjem 20 kuna veću mirovinu, ali su time izgubili pravo na dopunsko zdravstveno osiguranje, pa im se sada nametnula obveza plaćanja dopunskog zdravstvenog osiguranja, što je mjesečno za 50 kuna više, odnosno na godišnjoj razini to je njemu gubitak od 600 kuna, a nekima je to pola mirovine ili trećina njegove mirovine. To su značajna sredstva za umirovljenike koji imaju niske mirovine. Treba napomenuti da su udruge umirovljenika prošle godine u travnju tražile isto tako da se 3 mjeseca da dodatak umirovljenicima na umirovine, međutim nisu do dana današnjeg dobili niti odgovora na to pitanje. Važno je istaknuti isto tako i činjenicu da su nama susjedne države koje imaju i teže uvjete kada je u pitanju gospodarstvo ili rast BDP-a od Republike Hrvatske, da su vodile računa o svojim umirovljenicima i da su im određena sredstva vezano zbog pandemije i zbog korone da su im jednokratno dali. To je uradila Italija, to je uradila Slovenija, uradila je Srbija, Crna Gora i Kosovo. Mađarska, a za Mađarsku ću posebno nešto reći. Italija je primjera radi dala svojim umirovljenicima 300 eura. Slovenija je dala, gdje je prosječna mirovina 770 eura, dala im je od 130 do 300 eura i to 2 puta. Srbija je dala svakom svom građaninu sa navršenih 18 godina, znači svim punoljetnim građanima, po 100 eura dodatka plus umirovljenicima po 35 eura. Crna Gora je dala najugroženijim umirovljenicima po 50 eura. Kosovo je dalo 3 mjeseca po 20 dolara umirovljenicima koji primaju mirovine 200 dolara i niže mirovine. Mađarska je na kraju prošle godine, odnosno 1. siječnja ove godine, svim svojim umirovljenicima isplatila još 1/4 njihove mirovine. To će činiti svake naredne godine, po 1/4 će povećavati, tako da će umirovljenici u Mađarskoj primati od 1. siječnja 2024. godine 13. mirovinu. Vrlo bitno i značajno. Shodno naprijed rečenom, Hrvatska stranka umirovljenika, ja osobno i saborski zastupnike, juče to naglasio u Saboru u svojoj slobodnoj diskusiji, mi tražimo jednokratni dodatak za umirovljenike i to po sljedećem. Za umirovljenike na potresom pogođenom području tražimo da se isplati 2 puta po 2500 kuna ili ukupno 5000 kuna tim umirovljenicima. Ja vam poslije mogu dati precizne brojke o koliko se to umirovljenika radi, mislim približne brojke, normalno uvijek umirovljenici neki dolaze novi, neki umiru, tako da ne mogu biti 100% točne, jel? Za umirovljenike čija su primanja do 2500 kuna mjesečno, a rekao sam na početku da je takvi skoro 500 tisuća u Republici Hrvatskoj, tražimo jednokratno 2500 kuna. Za umirovljenike čija je mirovina od 2501 do 4000 kuna, tražimo jednokratno 1500 kuna, a takvih je preko 360 tisuća ukupno ovih umirovljenika do 4000 kuna, vidite, a to je isto tako nedostatno za život, ima ih skoro 1 milijun u ovoj državi, nažalost. Na kraju dopustite mi da istaknem i sljedeće. Nije dovoljno samo dati garanciju
da će biti za mirovine. Jer su umirovljenici svoj radni vijek, cijeli radni vijek, ulagali u mirovinske fondove, ulagali su svoj novac. Taj novac su ulagali da bi mogli primati mirovine. Mirovine koje će im biti dostojne za njihov život i da mogu svoj život mirno proživjeti do kraja. To znači da mi kao država, kao društvo ne vodimo dovoljno računa o umirovljenicima, o onima koji su dali veliki doprinos u stvaranju ove države, u obrani ove države, u izgradnji ove države i čija su dobra, dobrim dijelom pokradena, razvlaštena i tako dalje, a danas su oni potpuno zaboravljeni i veliki broj njih, nažalost, prepušteni sam sebi. Ima s obzirom da je predsjednik puno sve detaljno obrazložio, ja mogu samo ponoviti tvrdnju vlade s kojom se mi ne slažemo da su mirovine zadnja linija obrane i to bi očito u vrijeme COVID-a trebalo zadovoljiti umirovljenike. Sve evropske zemlje i zemlje nama u okruženju se drukčije ponašaju prema umirovljenicima, naročito umirovljenicima kao slabijoj društvenoj skupini koja ima limitirana primanja i koja ne može doći do dodatne zarade sa izuzetkom onih 13.000 ljudi koji radi uz primanje mirovina, ponašaju se drukčije. Prema tome, bili smo poprilično tolerantni i dugo vremena čekali sa ovim prijedlogom. Mi nećemo raditi prijedlog zakona u tom dijelu jer možemo samo okvirno, što je rekao predsjednik, procijeniti koliko to košta, ali mi ukazujemo na potrebu. Sve razumne evropske zemlje daju najsiromašnijima i svjesne su toga da ti najsiromašniji zatvaraju krug potrošnje jer sve što im daju oni će potrošiti. Oni koji su bogati će uvijek štedjeti i u ovom vremenu. I suština je u situacijama katastrofe pomagati one koji najmanje mogu. To su nezaposleni, umirovljenici, invalidi i sve ranjive, socijalno ugrožene, ranjive društvene skupine. O njima moramo voditi računa i time dokazujemo da smo socijalno osjetljivi, da imamo empatiju prema svojim građanima i da za njih tražimo pravična rješenja. Kad se stvari normaliziraju, počinje tržišna utakmica, pa neka ima više onaj koji je zdrav, koji je sposoban, koji je okretan i tako dalje. Ali ovo je vrijeme u kojem svi moramo preživjeti, svi moramo iz ovoga izaći ogrebani i izranjavani, ali moramo preživjeti. Naročito se to odnosi na potresom pogođena područja i zato imamo dvije vrste dodatka. Ovo je 2.500 kuna za sve one kojima su kuće srušene, kojima imaju crvenu naljepnicu, koju imaju žutu naljepnicu, jer će imati povećane troškove, jer ne mogu spavati u njima i tako dalje. Imaju brdo nepredviđenih troškova i to smo predvidjeli dva puta po 2.500 kuna u toku ove godine, što nije, ne bi smio biti nikakav problem. Naime, zašto ne bi bio? Pa građani su dali 45 milijuna Crvenom križu. Volonteri su odradili ogroman posao. Dakle, društvena solidarnost je iskazana sa tim ljudima i tim područjem na najvišoj mogućoj razini i možemo se s time dičiti. Dakle, ostalo je prostora da država intervenira. Država mora intervenirati i mislim da to nije. Mi procjenjujemo nešto preko 20.000 ljudi bi bilo u toj situaciji. A COVID dodatak je malo zahtjevniji, odnosi se za sve i smatramo da je u redu da do 2.500, što bi bila naša granica koju bi željeli postići da sve građane zaštitimo, ajde, nije to još granica siromaštva, ali je blizu granice siromaštva i kud sreće da stignemo i štitimo sve građane na 2.500. Dakle, do 2.500 im predlažemo još jednu mirovinu kao jednokratnu isplatu, kao COVID dodatak.
a od 2501 do 4500. Oni preko 4000 su već dobili neko malo porezno rasterećenje, ajde, i ne možemo baš reći da su oni ispod granice siromaštva, iako to puno ovisi o zdravlju, o socijalnoj situaciji, da li još nekoga uzdržavaju, i među njima bi se neko našli, ali vi u prijedlogu morate povući neke granice, ne možete baš biti i reći dajte svima, pa čak i onima koji imaju 10.000 kuna mirovine. Nema nikakvog smisla za ovo što mi tražimo i moramo biti razumni i korektni.